Bok Antonija, folklorna skupina je u glazbenoj. Znam, ali Ana me pozvala na filmsku. Rekla je da bi ja mogla glumiti Dravu. Dobro, dobro, sjedni dok ne dođu ostali. Baš me zanima što su još moji filmaši smislili. Dobar dan, Štrice. Evo je nas. Uskoro će doći domaći. Bravo, Mateo, znaš kao pravi domaćin. Stvarno to misliš? Meni si pravi pravcat ili domaćin ljuban. Onda dobro, da čujem plan. Što je moj zadatak? Pa možda da... Što možda? Gdje je scenarij? To je bila tvoja zadaća. U stvari nisam ga napisala. Mislila sam da ćemo to danas zajedno raditi. Opet si zeznula stvari. Ja sam danas dogovorila noćni. Znaš li da je moram vratiti? Svi ste vi izgleda prošli puta sjedili na ušima. Karla, ti si trebala dotjerati scenarij, danas smo ga zajedno trebali proći s glumcima. A odjeća nam danas još nije trebala. Ti se uvijek praviš lažno. Da, možda li biti prvi plan? Jer svi smo nešto riješili. A ja sam samo htjela da film ispadne dobro. Odim onda pomozi složiti željeznicu. Fran, čini mi se da bi sad mogao početi snimati. Bravo, Sofije. A ti, ako želiš znati kako su djeca iz velikog sela pokrenula vlak, čitaj. Čitaj knjigu Vlak u snijegu pisca Mate Lovrata. Čitaj. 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 Čitaj! Čitaj.